pitao čovjek gdje se skrivao izvog ona godina, na tračnice ispao. Gleda gdje su znakovi koji putem krenuti, može li ko reći gdje je put ka sreći. Hrvatska na idućim predsjedničkim izborima zaista jest na raskršću. Na raskršću je jer bira između pravedne, dobre Hrvatske, poštene Hrvatske i Hrvatske koju će pojesti kriminal i korupcija. Izbor je građana i ja sam uvjeren da će mi građani učiniti pravi izbor. Hvala vam. Kakva je to istina, kad s druge strane je laž? Izvrnute vrijednosti, strah, samo strah.